Pozdrav drugari, dobrodošli na kanal Kuhaj i Peci i u moju malu kuhinju. Danas pripremamo hljeb. Hljeb tepsijaš i ima da bude bolji nego u pekari i sve to zahvaljujući mlijeku. Što se tiče količine mlijeka, ja sam razdvojila u dvije posudice iz razloga što ću ovu u staklenoj, dodat ću šećer i zagrijati to mlijeko. Treba da bude toplo kako bi mogli dodati kvasac da ga aktiviramo. Dakle, to je prvi korak. U mlijeko dodajem jednu supenu kašiku kvasca ili jednu kesicu. Znate, one kesice kvasca, toliko ide na ovu količinu brašna. Ovo ćemo dobro izmiješati i šećer je dole na dnu i ostaviti da se kvasac aktivira, a onda ćemo fino zamijestiti tijesto. I evo nas, tijesto je negdje otprilike napola krenulo da se aktivira. Sada ćemo da ga premijesimo. Vidite ovo ulje koje sam pripremila. Malo ćete samo umočiti prste i namazati dlanove da vam se ne bi tijesto lijepilo za ruku. Evo vidite, već je krenulo, evo ispuha. Premijesite ga i ostavite, pokrijte krpom i ostavite sada da fino nadođe. Eto ga. Idemo dalje, tijesto je nadošlo, ponovo ću umočiti malo u ulje da mogu lakše premijestiti. Pogledajte kako je kao pjena unutra. To morate osjetiti pod rukom. Sada će nam trebati malo brašna da mi to sve fino razvijemo. Tijesto ćemo podijeliti na dva dijela, ovako odukativno. Možete i izvagati. Mislim da su isti. Jedan dio ćemo vratiti u zdjelu, a sa jednim ćemo sada da radimo. Razvit ćemo ga. Koristimo malo brašna, čisto da nam se ne lijepi za mužomlat. Dakle, razvijemo. Bitno nam je da nam jedna strana, da li ova ili ova, odgovara dužini tepsije. Dakle, to morate voditi računa. Što se tiče tepsije, ja ću vama sve napisati u opisu videa, naravno, osim sastojaka i veličinu tepsije i vrijeme pečenja. Dok se sjetim, stvarno se posenilo. Razvijeni hljeb sa gornje strane malo zarežite nožem. Nemojte ići do kraja gore. Motate sa ove druge. I stavljate u tepsiju. Nakon što smo napravili oba hljeba, malo ćemo još prevrnuti, zato što je već tijesto počelo da nadolazi odozdo, da nam se ne bi odvilo. Tako. Nakon što smo sve završili, sada ćemo blago namazati sa uljem. Nemojte pretjerivati. Pomalo. I ostaviti tijesto još 10-15 minuta da nadolazi. Evo ga, hljeb je nadošao, rernu sam uključila da se zagrijava i sada ćemo staviti da se peče. I evo ga, hljeb je pečen. Ostalo nam je još samo jednom da ga premažemo sa uljem.
koje nam je ostalo u zdjeli. Opet ništa pretjerano, lagano samo. I to je to. Eto, malo ga potušite sa nekom debljom krpom, da ova korca malo odmekne. Ukoliko volite naravno mekšu korcu, ukoliko volite da hrska, samo ga ovako ostavite. Eto, vidjeli ste, vrlo jednostavno, a dobijete fantastičan, jako mekan i ukusan mliječni hljeb. Eto, ako vam se sviđa ideja, lajkajte, prijavite se na moj kanal ukoliko to niste, pa se gledamo opet u nekom novom receptu i opet nešto vrlo jednostavno. Ćao!